Ono se u ovom trenutku da ponovi još jedan paket ravno na ume protiv pandemijsku. Pa, mi smo tada imali ogromne troškove koje je izazvala COVID kriza, oni su se na kraju mjerili više od 40 milijardi kuna, ovi troškovi će biti znatni, ali neće biti toliko. Hrvatska udruga poslodavaca apelirala je da zapravo ne zaobiđete velike poduzetnike u tom paketu mjera, hoće li ih obuhvatiti? Biće obuhvaćeni svi oni koji trebaju biti obuhvaćeni, ali dopustite mi da prođem još jedan prije konzultacije, da to bude u četvrtak hrvatske zime. Jeste li u srijedu kontakti s MOL-om, kako kontakti hoće pregovarati? Ministar gospodarstva. Kronemoskop ne ide baš u korist u zadnjim istraživanjima HDZ-u i vladi. Što mislite da je razlog? Je li to razlog afera INA? Što je razlog takvog pada? Prvo, to je svakom koji obrati te ankete. Mislim, prije samo 9 dana bila je druga anketa koja se zove Crow Barometer, gdje je HDZ imao 30,2%. Dakle, to je bilo onaj petak prije, ta anketa je negdje sakrivena, minimizirana, gotovo da niko nije objavio. Ova anketa koja se radila telefonski usred ove afere, uz ovakav pritisak oporbe, medija i raznih drugih aktera, naravno je utjecala na raspoloženje građana, jer se pokušava napraviti ono što oporba želi, a to je destabilizirati vladu, srušiti parlamentarnu većinu, izazvati prijevremene izbore i zalijepiti ovu etiketu HDZ. Ja to razumijem politički, ali to jednostavno nije točno. Ovo je kazneno djelo koje je napravila skupina pojedinaca svojom voljom, bez da su da iko od nas išto o tom imao pojma, bez da iko to orkestrirao, znao. Nažalost je dvoje tih petero ljudi članova HDZ-a, oni su izbačeni na razini časnih sudova Gradske organizacije grada Zagreba i grada Vinkovaca, više nisu članovi, oni su nas osramotili, učinili nam štetu. Tu štetu oporba iskoristila i sada nastoji i sutrašnji najavljeni događaj u Hrvatskom saboru, performansima, ne znam, prosvjedima. To su oni isti prosvjednici, antivakserski, ista ta ekipa koja organizirala prosvjede u vremenu COVID-a. Dakle, svi koji tu kane participirati moraju dobro vidjeti ko su im organizatori, u kakvom društvu će se naći. Sve je to demokratski, sve je to već viđeno, mi ćemo ostati čvrsti, stabilni, snažni u interesu hrvatskih građana i hrvatskog gospodarstva. Mi ćemo se baviti onim što je naš program, naša zadaća, u konačnici naši rezultati.